prijevodna vijest. Stanje narode! Jesi čuo? Najnovija odluka vlade. Dio budžeta za tenkove usmjeren je u kulturu. Napokon pametan potez. Tako je, iz tog fonda se financira sljedeća akcija. Zbog napada praznostolicitisa na kulturu, tajni agent 010 preuzima stvar u svoje ruke. Nudimo $100 za prvih 100 posjetitelja. Jel to 1. aprila? Ne, nego 17. studenog u HKD-u. Agent 010 Apokalipsa, wow! Jer dobar duh i dobar humor su naša prva linija obrane. Jer i kultura vrijedi više nego tank. A Dico, bolje da ste vi u vladi. Apokalipsa, wow! Riječki film iz hit serijala Tajni agent 010. Budi sa nama u HKD-u na Sušaku 17. studenog.